Promjene koje predlažu vladajući, a tiču se Belvedera, nisu u skladu sa željama tamošnjih građana, smatraju predstavnici gradskog kotara Ploče i Zagrada, a slažu se i Srđevci koji u priopćenju navode kako se pogoduje privatnom investitoru, u ovom slučaju Viktoru Vekselbergu. Rezultat ovakvih izmjena GUP-a su da se javni prostori gube, a da se zauzvrat gradska uprava nije izborila za ništa što bi građanima trebalo. Grad se trebao založiti da se javni sadržaj sačuvaju, dodaje Nikolić. Postojeći DPU na području Belvedere je zaista loš, neizvediv i njega treba dokinuti. Mi smo se o tome složili i na sjednici gradskog vijeća prije 2 godine uz uvjet da se javni sadržaj koji su tamo planirani, planiraju na nekim drugim mjestima. Primjerice, javna garaža koja je bila planirana tim DPU-om neizvediva u onakvom obliku, ali sigurno je kao javna potreba građana koji tamo žive. Gradonačelnik pak ističe kako trenutačni detaljni plan uređenja na području Belvedera predviđa gradnju na površini 122.000 kvadratnih metara, a novi koji će se naći na vijećničkim klupama to smanjuje na 27.000. Dakle, uvodi se u cijeli prostor jedna mjera. Ono što je također bitno je da je zadovoljena javna namjena, dakle da su osigurani prostori, prolazi, koridori, ulica Vlaha Bukovca, u potpunosti ostaje ulica Vlaha Bukovca, istovremeno će imati svoju namjenu, javna namjena, jer hoteli su uvijek javna namjena, ali će imati nesmetan prilaz za sve one koji to žele doći na kupanje, normalno će se moći doći na kupanje. Franković dodaje kako se neće odustati od gradnje javne garaže, čime bi se riješio problem parkinga u tom dijelu grada. Grad Dubrovnik je pronašao jednu lokaciju, zemljište u vlasništvu grada Dubrovnika, gdje razvijamo projekt garaže i kojim bi se ti ljudima uistinu omogućilo jedno kvalitetnije način parkiranja i kvalitetniji život. Predstavnici gradskog kotara Ploče i Zagrada planirali su protekle nedjelje upravo na ovoj lokaciji držati prosvjed, no od toga su odustali zato što za takvu vrstu javnog okupljanja moraju ishoditi dozvolu MUP-a i to najmanje 5 dana ranije. Kako saznajemo, prosvjeda će ipak biti i to u subotu 26. siječnja. Predstavnici Ploče i Zagrada prijavili su ga policiji i dobili dopuštenje za takvo javno okupljanje.